kad te ljubim promosim. I ako ode, nek te grije srce što ti ostavi. Nemate pojma kako je to teško. Čak i za čovjeka koji je pred 2 miliona ljudi bez problema prenosio finale svjetskog prvenstva ili neke od najvećih sportskih događaja Hrvatske u njezinoj povijesti, od bronca u Francuskoj do velikih uspjeha Janice Ivice Kostovića, mojih dragih komentaša Željka Marulića i drugih. Vjerujte mi, nikad nisam imao takav pritisak, takvu nervozu, nikada mi se ruke nisu tako znači. Zapravo, zadnja 2 dana od trenutka kada me obite, zajedno sa nogometnim savezom zamolila da se u ime svih hrvatskih novinara i medija oprostimo našeg dragog Ćire, ne spavamo. Nisam znao zapravo što reći, što zapravo ponovno podvući, da još nije poznato napisano ili da nije izrečeno o pokojnom Miroslavu Ćiri Blaževiću. I odlučio sam se zapravo izdvojiti nekoliko crtica koje će još jedan put dočarati Ćiri jedinstveni talent za prepoznavanje. Dakle, kao mladi novinar 1982. godine dobio sam zadatak od urednika da napravim razgovor sa Miroslavom Ćirom Blaževićem, jer sam tada radio u zagrebačkoj Panorami. Ni tada nisam spavao, naravno, cijelu noć, jer sam prvi put u životu se trebao sresti s čovjekom koji u tom trenutku bio Bog, do kojeg je bilo jednostavno gotovo nemoguće doći, ali meni se ipak to nekako dogodilo i ostvarila mi se želja. Sjeo sam napisao otprilike 5-6 nekakvih pitanja za koje sam mislio da bi bilo važno da na njih Miroslav Ćiro Blažević odgovori. Onda bi se za pola sata probudio, bacio bi taj papir u smeće, jer sam zapravo se sjetio da je možda to ovih zadnjih dana na ta pitanja Ćiro već negdje odgovorio, pa bi se za pola sata još jedan put probudio i tako sam zapravo proveo cijelu noć da nijednog trenutka nisam dobio ovog. I dolazim na razgovor sa Ćirom u prve 3-4 minute upoznavanja tko sam, što sam, odakle dolazim, koliko se bavim novinarstvom. Zapravo, a Ćiro je sve volio znati, shvatim da Ćiro me skenira, da me snima, da zapravo u tom trenutku onim svojim nepogrešivim šestim čulom on zapravo vidi da pred sobom ima nekoga koji je prepun strahopoštovanja prema njemu, čije nogometno znanje zapravo krhko i kojeg neće zapravo navesti na pogrešan trak. Sva pitanja koja sam osmislio u svojoj glavi i koja sam trebao postaviti u Ćiri zapravo su se pretvorila u Ćirinu priču. Tek kad sam došao u montažu sam shvatio da zapravo tog intervjua nije bilo ništa, jer bila je to zapravo Ćirina priča, bio je to njegov intervju, on je smatrao da u tom trenutku treba da poslati neku drugačiju poruku hrvatskoj javnosti. I gotovo sam siguran da sve moje kolege također su proživjeli takve sudbine, jer kad biste došli pred Ćiru, mogli ste biti najspremniji novinar na svijetu, ali Ćiro bi vas uzeo u tu svoju nekakvu magičnu kutiju i jednostavno pretvorio u priču koju je on mislio da treba u tom trenutku ispričati.